Osijek je u sportskoj dvorani Zrinjevac ugostio uspinjaču Gimku u dvoboju momčadi iz donjeg dijela poretka, koje su u ovom susretu tražile pozitivan rezultat. Uspinjača je nakon nekoliko poraza upisala pobjedu tijekom tjedna protiv Skvera, a Osjećani su htjeli doći do druge pobjede u ligi uopće, te oprati gorak okus nakon što su teško stradali protiv Olmisuma u prošlome kolu. Od samoga početka Uspinjača je preuzela inicijativu nametnuvši visok ritam. Prvo je fijuknuo pored vrata prizemni pokušaj Matije Uremovića. Ozbiljna prilika bila je i tvrtka Ivana Pajalića ubrzo zatim, međutim domaći vratar Dino Živković dobro zatvara kut i zaustavlja i taj Uspinjači nalet. Odgovorio ubrzo Josip preko Nospaka, koji je potegao iskosa s desetak metara, ali nije uspio iznenaditi uspinjačinog vratara Antu Piplicu. Osjećani su se probudili i sve više prijetili. Još jednom izvana, ovaj puta Šimašek je opalio s 10 metara, ali spreman je opet bio Piplica. I sljedeći napad bio je domaće ekipe. Matija Smijić se othrvao čuvaru, prošao po desnoj strani, odlučio sam završiti akciju, ali je poslao loptu pored vrata. Uspinjača je uspjela prva povesti u 14. minuti uz malo sreće. Brkić je dao za Pajalića koji ne prima loptu najbolje, ali neuspjelim uklizavanjem Pandurevića ona opet završava u Brkićevim nogama koji je šalio u mrežu za 1-0. Novi problemi uslijedili su za domaću u 18. minuti. Vratar Živković je zbog prekršaja u izglednoj prilici dobio crveni karton, ostavivši Osjećane s igračem manje na 2 minute. A iz slobodnog udarca Uspinjača je udvostručila vodstvo. Očekivano izvođač je bio Silvio Tot, a topsku Stošije je zakucao za 2-0. Osijek je tik prije kraja poluvremena uspio smanjiti trokut. Šalaj, Mijić i Pandurević je odigrao kombinaciju, a na kraju je na drugoj vratnici bio Pandurević koji zabija za 1-2. Uspinjača je povratila dva gola prednosti na početku drugog poluvremena. Igrala se 22. minuta, Kuturović je iz kornera nabacio na volej Totu, a kapetan Uspinjača zabija za svoj 9. gol sezone iz voleja za 3-1. U 25. minuti Zagrepčani zabijaju i četvrti. Brkić je povukao od centra do deveterca, odlučio sam završiti te prizemnom loptom pogodio daljnji donji kut za uvjerljivu prednost Uspinjača. Osijek se nije predavao, spektakularnim pogotkom smanjili su domaćini prednost Uspinjača u 26. minuti. Dakić je nabacio iz kornera, a Da Silva je bio spreman na fenomenalno zakucavanje iz voleja od vratnice u mrežu. Tot je opet mogao odvesti Uspinjača na 3 gola prednosti, ali njegov pokušaj odbio se od vratnice domaćih vrata. Osijek je odmah imao priliku uzvratiti u sljedećem napadu. Pandurević je bio u naletu, ali Piplica je bio na mjestu. Osijek je u završnici preuzeo rizik s igračem više u terenu. U 35. minuti smanjili su domaćini na gol za ostatka. Prvo je Šalaj pokušao glavom, ali zaustavio ga je Piplica. Na kraju je lopta nakon ubijanja opet došla do Šalaja, koji je ovaj puta uspio zabiti 3. gol Osijeka. Domaći su u posljednjoj minuti došli do boda. Nospak je potegnuo iz daleka, Piplica je zaustavio njegov šut, ali na odbijenoj lopti bio je Pandurević koji zabija za konačnih 4-4 i veliki bod Osjećan. Uspinjača je bolje otvorila, prijetila, imala prednost, veći dio susreta, tako da ima za čime žaliti. Osijek se nije predavao, te je na kraju preuzeo maksimalni rizik u posljednjih 5 minuta i uspio, izjednačivši i iščupavši bod u samom kraju susreta.